Dakle, opet pravovremena i ključna informacija hrvatskoj javnosti. Nikakve ekspresne obnove bilo nije. Dakle, dogodio se proces takozvane samoobnove koji cijelo vrijeme želimo staviti u jednu od prioritetnih faza i pozivam građane koji su za to sposobni da u taj proces i uđu. Naime, u Jurišićevoj, višestambena zgrada, koja ima 8 stanova, jedan od tih stanova je u vlasništvu države. Sustanari ili suvlasnici sjeli su za stol već mjesec dana nakon što se dogodio potres, donijeli su odluku i za takvu odluku, odnosno samu realizaciju, bila im je potrebna suglasnost i države, odnosno državnih nekretnina. Mi smo tu suglasnost dali sa jednom malom naznakom, dakle nismo mogli proračunska sredstva koristiti bez bilo kakvog postupka javne nabave, pa zbog toga i jedan od podizvođača u samoj obnovi i konstrukcijskoj i ovoj nekonstrukcijskoj koji su angažirale državne nekretnine kao netko tko u ovom trenutku tim stanom upravlja. Ja pozivam građane Zagreba da u takav proces i uđu. No, gospodine.